jedna skupina iz Tebliga, neki od vas su čuli za Teblig, to je skupina ljudi koji eto, imaju nekao svoj program, izađu 40 dana u godini, pozivaju Allahu u vjeru. Ne govorimo o tome koliko je njihov program ispravan ili nije ispravan. Ja sam ih susretao na raznim mjestima jedan put u Danskoj i oni pričaju nešto što im se desilo. Kaže, u Britaniji bili. I od grada do grada vrlo su skromni. Vrlo su skromni. Znao sam sa njima, znao sam na aerodromu i oni imaju luka, imaju malo soli, hljeba i to im je hrana. Ali eto, shvatili da treba da idu pozivaju. Na željezničkoj stanici u metrou odložili svoje ruksake i šetaju, čekaju vrijeme da dođe voz. A jedan od njih, eto, ko čuva te ruksake njihove, i legao na to i zaspao. Vozovi prolazi, on spava, ništa. I dolazi gospodin jedan Britanac i čudi se kako čovjek može spavati na željezničkoj stanici na peronu. Stao pored njega, ovaj probudio se, primijetio čovjeka, nema bježanja, odmah za ruku, ali ne zna engleski. Ali doće neko od onih njegovi koji znaju. Kada je došao jedan što zna engleski, sad ovaj pita Britanac, pa molim te, reci mi kako je ovo moguće. Pa što? Pa svi mi spavamo u takvim uslovima. Ama čovječ, ja mjesecima nikad nisam zaspao u lijepom krevetu, u udobnom stanu, nikad nisam zaspao. I išao od ljekara do ljekara, tražio lijeka, nema lijeka. Kažu oni njemu, ideš ti sa nama danas i ti ćeš spavati sigurno ako Bog da. Odveli ga u jednu džamiju. Otkazao on sve one termine koje je imao u svojoj ordinaciji. I oni počeli Kur'an učiti, čovjek zaspao. I spavao nekoliko sati na podu džamijskom. Kad se probudio, ne može da vjeruje. Kaže, jesam ja uspavao. Primio čovjek islam i napisao na vratima svoje ordinacije, ko ne može da spava, nek dođe meni, ja ću ga naučiti kako će spavati. Hoćeš miran, lijep život. Nema lijepog života, nema sreći ako si daleko od Allaha. Nema. Nigdje riječ saada u Kur'anu nije spomenuta osim u kontekstu drugog svijeta. Tamo u džennetu, ako Bog da, je potpuna sreća.